Kako smanjiti siromaštvo djece u Crnoj Gori? Kroz nova zakonska rješenja, kao što je zakon za majke i troje više djece, ponovo ćemo ga vratiti u skupštinskoj proceduri da pomognemo djeci u Crnoj Gori. Isto ćemo i zakon o dječjoj socijalnoj zaštiti, pomoć djecu preko dječjeg dodatka, da sva djeca u Crnoj Gori primaju dječji dodatak, a ne kao do sad da samo djeca socijalno ugroženih i roditelja koji ne rade primaju dječji dodatak.